Evo, dobro jutro svima, hvala vam još jedan put što ste došli na tiskovnu konferenciju Zagrebačkog HSLS-a. Danas na temi ćemo imati, malo smo i promijenili teme, imat ćemo aktualna sjednica Gradske skupštine u četvrtak, o tome će moj kolega Kristijan Jelić, a ja ću zapravo o prometnim nerješenjima ili rješenjima u gradu Zagrebu. Evo ga, podsjetit ću vas da je moj kolega na zadnjoj sjednici Gradske skupštine predložio gradonačelniku naše rješenje nove regulacije ulice Šoštarićeva-Palmotićeva. Gradonačelnik je na Gradskoj skupštini to ocijenio kao prihvatljivo i poželjno rješenje i rekao da se s tim slaže, ali nažalost evo mjesec dana nakon toga gradske službe onemogućavaju uvođenje nove prometne regulacije i 50.000 Zagrepčanki i Zagrepčana iz gornjeg grada i podsljemena i dalje svakodnevno uživa, pogotovo za vrijeme špica, u gužvama na cestama grada Zagreba. Podsjetit ću vas da to nije samo jedan od problema koji smo htjeli dotaknuti. Ona bedastoća sa uvođenjem jedne biciklističke staze zapravo na prilazu Đura Deželića nakon mjesec dana. Ja mislim da je krajnje vrijeme da gradonačelnik preispita odluku i da izmjeri promet. Evo ga, mi smo si malo dali tu ruda pa smo amaterski mjerili. Ja ću pozvati gradonačelnika da neko oni izmjere pa će biti stručno koliko koristi biciklista tu biciklističku stazu, koliko je automobilista na cesti i da li ovaj smještaj biciklističke staze onemogućava i komplicira život stanovnicima i tog dijela grada, ali i onim poduzetnicima. Sama ideja da se stavi na sjevernu stranu biciklističke staze je po meni neutemeljena, jer vidite da s gornje strane imate veći broj malih poduzetnika i privrednih subjekata, dok sa južne nije bilo nikoga. S druge strane, ne može biti zbog nekolicine, zbog jednog biciklista, 1000 Zagrepčana i Zagrepčanki vozača biti kažnjeno i svakodnevno u prometnim špicama gubiti radno vrijeme i svoje materijalna sredstva zbog toga da je neko odlučio svoju privatnu ideju pretvoriti u projekt. Iza toga treba grad Zagreb stajati stručna studija i mišljenje struke. Mi smo očekivali nakon 20 godina upravljanja Milana Bandića gradom Zagrebom da ćemo konačno u gradu Zagrebu dobiti normalnu vlast koji će svoje politike temeljiti na mišljenjima struke, mišljenjima građana i na prometnim studijama što se tiče samog prometa. Znali smo da Tomislav Tomašević i Možemo vjerojatno su potkapacitirani i da neće moći se suočiti sa svim problemima u gradu Zagrebu, ali ovo podilazi i svim našim očekivanjima. Evo ga, vidite i sami da još nakon godinu i pol dana nisu ni promijenjeni svi pročelnici gradskih službi, a čuli smo da imaju 10.000 ljudi koji su radili programi, koji znaju točno šta treba napraviti u gradu Zagrebu. Nažalost, primjenjuje se sličan model upravljanja ili skoro isti kakav je imao bivši gradonačelnik na početku mandata, ne kažem na kraju, ova vlast je nesumnjivo poštenija daleko od bivšeg gradonačelnika, ali put koji su krenuli, mislim u svakom slučaju da nije dobar. Evo ga, sa ovog mjesta još jedan put ću ono što nam je i sukus priče pozvati gradonačelnika ispred HSLS-a grada Zagreba da napravi prometnu studiju i mjerenje prometa na prilazu Đure Deželića i preispita u skladu sa tim mjerenjima prometnu politiku u centru grada, jer ova trenutna politika prometna u centru grada uzrokovala je kaos i gužve svim građanima grada Zagreba. S druge strane, neka krene rješavati pitanje Šoštarićeve i Palmotićeve, ako je to rješenje dobro, nema potrebe da se odugovlači i da naši građani svakodnevno stoje u kolonama i gužvama kad dolaze od svog doma do posla. Evo, a sa aktualnim temama Gradske skupštine upoznat će vas moj kolega Kristijan Jelić.